Rukometni klub Spačva nakon trećeg kola i pobjede u gostima kod Dubrave, u četvrtom kolu rukometne paket 24 Premier lige doživio je poraz na domaćem terenu od Gorice 30-28. Neizvjesna utakmica ipak na kraju presudila je veća borbenost gostiju. Evo, vrlo teška i neizvjesna utakmica od početka samoga. Dakle, ja evo jedino što mogu pohvaliti moje igrače za jedan vrhunski angažman, borbenost, htjenje, zajedništvo i evo, sve pohvale i čestitke njima, dakle, zaslužili su ovu pobjedu. Nakon poluvremena koje je završilo izjednačeno, u nastavku utakmice također se igralo gol za gol, no u samoj završnici utakmice više snage bilo je u nogama igrača Gorice. Napeta utakmica, evo, do zadnje sekunde, bilo je neizjednačeno do samih završetka, evo, gdje smo mi malo prelomili u 40-45. Minuti i uspjeli smo to održati do kraja utakmice. Danas smo, mislim, bili mali borberni i htjeli smo sa više želja to pobijediti i to je, evo, pokazalo taj rezultat na kraju. Spačva u prva četiri kola nove sezone za sada još nema pobjedu na domaćem terenu. Da, izgubili smo drugu zaredom kući, ne znam što da kažem, uvijek problema da igramo odlično, padnemo drugom poluvremenu. Dubravi smo se uspjeli vratiti, sad nismo, ne znam, šteta, moramo se pripremiti za drugu utakmicu i nadamo se pobjedi u Poreču. Obrana Spačve imala je lošiji dan nego u Dubravi, što je jedan od najvećih problema ovog susreta, tvrdi trener Josip Mečić. Danas smo puno loše odreagirali i odigrali u obrani, što smo na prošli tjedan bili u Dubravi. Fali nam tu obrani nać i možda taj igrač u obrambeni koji bi malo više digao tu obranu na neki viši nivo, da bi možda mogli neki lakši gol dobiti. Čestitam Gorici na pobjedi i ništa, mi moramo ići dalje i spremamo se za Poreč. U sljedećem kolu rukometni klub Spačva putuje u goste Poreču, koji za sada nema osvojenih bodova u započetoj sezoni.